Ja sam Filip Puškarić, govorim ispred tvrtke Agro Puškarić poljoprivredni obrt koja se bavi poljoprivrednom djelatnošću 1998. godine. Danas proizvodimo cikoriju, češnjak, crveni luk iz sjemena, krumpir, soju, kukuruz te pšenicu. S tvrtkom Novocommerce International imamo dugogodišnju uspješnu suradnju. Trenutno imamo 4 John Deere traktora i S kombajn. Traktori su 2 iz R linije, 6R i 7R, te po jedan 6M traktor i jedan iz serije 30. Uspješna suradnja s Novocommercom je bazirana prvenstveno na servisnoj logistici i podršci prilikom obavljanja poljoprivrednih operacija, a optimalni agro rokovi su sve kraći i kraći i tu je jednostavno od iznimne važnosti da reakcija bude brza i da isporuka dijelova te u konačnici sam izlazak servisera na teren bude u 24 do 48 sati kako bi uspjeli u optimalnim rokovima i na najbolji način završiti sve započete radnje na polju. Odluka o kupnju John Deere 6230R Premium Edition je došla na način da je u proljetnoj sezoni taj traktor kao demo traktor došao na naše gospodarstvo, odradio 60 radnih sati i nakon toga smo se zainteresirali te uz pomoć i nagovor od strane Željke smo se odlučili za tu kupovinu. John Deere 6230R na gospodarstvu prvenstveno koristimo u transportu, pripremi tla kao što je dopunska fina priprema, te oranje i u raspodjeljivanju mineralnih gnojeva gdje smo raspodjeljivač za mineralna gnojeva povezali putem izobusa i navigacije od John Deere Starfire 6000, te optimizirali taj proces i pojednostavili apliciranje mineralnih gnojeva na našem gospodarstvu. Veća učinkovitost kod ovog traktora se najbolje pokazuje zbog njegovog omjera težine i snage. Možemo raditi više operacija u polju, u transportu, te kompatibilan za više stvari, više priključnih oruđa. John Deere jamstvo vezano za potrošnju goriva je bilo jedno od ključnih stvari prilikom odluke za kupovinu navedenog traktora. Danas smo dobili rezultate praćenja parametara prilikom rade optimizacije ovog traktora prema procjeni John Deere dobili određeno financijsko odobrenje zbog uštedama u potrošnji goriva.